I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. U današnjem videu ćete vidjeti kako ćemo za samo 10 minuta napraviti savršen burger sa našim Tefal OptiGrillom. Naravno, zahvaljujemo se našim prijateljima iz Tefal Bosne i Hercegovine na ustupljenom uređaju. Da vas ne smaram više sa uvodom, pogledajte u nastavku videa kako ćemo koristiti njegove programe i kako će nam sam roštilj pokazati kada je meso pečeno po vašem ukusu na osnovu njegovih pametnih indikatora. Pošto ovdje pričamo o pametnom roštilju kraj kojeg ne morate stojati i okretati meso non stop, zato idemo u nastavak videa da vidite o čemu se radi.